U ovom ciklusu kratkih videa pričat ćemo o objektivnim opasnostima sa naglaskom na susrete sa životinjama i biljkama. Opasnosti možemo podijeliti na subjektivne, odnosno opasnosti kojima smo uzrok mi sami, i one objektivne, odnosno opasnosti okoliša koje ne možemo spriječiti, ali možemo se na njih pripremiti te umanjiti njihove posljedice ako do njih dođe. Strah od napada životinja mnogo je veći nego što bi trebao biti s obzirom na stvarnu opasnost. U krškim predjelima gdje ima zmija nije loše malo više pripaziti gdje stajemo i zašto se primamo. Međutim, nije poznat primjer u povijesti našeg planinarstva da je neko umro od ugriza zmije. Neosnovano je velik strah i od medvjeda i vukova. Iako su zabilježeni bliski i vrlo dojmljivi susreti, nije poznat slučaj da su neizazvani napali ljude u planini. Pri susretu sa životinjama trebamo nadvladati instinktivnu želju za trčanjem, vrištanjem i mirno se udaljiti. Treba biti relativno glasan, tako da na životinje mogu rano uočiti i udaljiti se. Sve zdrave životinje su plašljive i povlače se pred čovjekom, osim ako osjete da su napadnute, a tek tada uzvraćaju napad. U planini je znatno veća opasnost od napada grabežljivog Homo sapiensa, no osobna je sigurnost još uvijek veća u prirodi nego u gradu. Lidl, više za vas.